Što se tiče praćenja samih procesa, što se tiče uštede u vremenu za dobivanje točnih i ispravnih informacija, zatim što se tiče praćenja samih proizvoda, detaljnim šifriranjem možemo pratiti isto tako našu prodaju, možemo pratiti koje proizvode kupuju naši kupci, koje boje kupuju, koje dizajne. Izabrali smo partnera i Microsoft Business Solution Vision zato što su oni bili spremni biti fleksibilni i prilagoditi se našim procesima i isto tako nam pomoći da unaprijedimo mi svoje procese. Tako da jednim dijelom oni su se prilagodili nama, a drugim dijelom mi smo unaprijedili na taj način svoje procese. Također možemo detaljno pratiti naše proizvode, možemo brzo odreagirati na tržištu, možemo znati što naši kupci kupuju, također možemo našim kupcima omogućiti da u svakom trenutku kad dođu u naš salon, da mogu reći ako žele tu kravatu, mi možemo reći da li je imamo ili košulju ili neki drugi proizvod, da točno znamo i koji je rok nabave toga i koliko nje ima ovog trenutka na lageru, da li možemo isporučiti ili ne. U tom smislu smo unaprijedili svoje poslovanje.